služe u Metkoviću. Marko već tjedan dana čeka kako bi dobio dokumente. Koliko dugo čekate? Što se ponedjeljka. U ponedjeljka čekam papire da prijavim dijete i ne mogu nikako doći na red. Brže izdavanje dokumenata je gotovo nemoguće. Ako danas ne dođe na red, njegovo dijete gubi sva prava, kaže Marko. Već 5 dana mi govore samo sačekajte. Sad kad će to biti, nema pojma. Ima i ljudi što dođu ujutru 5 sati za propusnice, putovnice osobne, a mene ne treba ništa od toga nego prijava djeteta, zato nemaju brojevi ni tište. I onda sjediš i čekaš. Stotine građana tako pokušavaju doći do dokumenata bez kojih idući tjedan neće moći preći granicu. Pa čekamo jutros od 4,5 sata. 4,5 sata čekamo prvo broj da bi uvatili pa da bi onda mogli predati za izvaditi osobne putovnice. I... Koji ste broj? Pa ja sam broj sam, ali ovdje nema reda. Dijele se brojevi nelogički, pa kako nas prozove. O čemu je problem? Uhvatio sam zadnji broj koji se dijelio za osobne iskaznice. I sad čekamo, hoćemo li stići danas sve napraviti. Osobne su za vašu djecu? Tako je, osobne moram izvaditi djecu da imaju neki dokument da možemo prelaziti preko granice. U Metkovskoj policijskoj postaji radi samo jedna službenica za izdavanje osobnih dokumenata. Iz Dubrovačke policije mole građane za strpljenje i razumijevanje. Prošle godine u prvih 6 mjeseci izdano je 758 putovnica, a u istom periodu ove godine 1834 ili 1049 više. Izdano je i čak 448 više osobnih iskaznica. U svibnju su krenule i pogranične propusnice, te u nepuna 2 mjeseca u policijskoj postaji Metković izdano čak 800 propusnica, kažu iz policije Dubrovačko-neretvanske. Metkovcima to nije velika utjeha. Malo smo ljuti što dugo čekamo, ali mislim da se moglo bolje organizirati, da ima više tu šaltera, više ljudi, ali eto, nažalost, kako nam je sve u državi, tako onda i ovo. Ulazak u Europsku uniju i stroga pravila Schengena u Metkoviću su tako stvorili problem koji traje tjednima. Iz policije upozoravaju da svi oni koji imaju važeće dokumente ne trebaju nove.